I ova knjiga se može čitati, baš kad sam već spomenuo riječ Biblija, onda se može čitati s desna na lijevo kao original Starog Zavjeta na hebrejskom, a možete je čitati i sa lijeva na desno kao što je original Novog Zavjeta na starogrečkom. Ili kako mi Hrvati čitamo na našim jezicima. U njoj ćete naći jako puno svjedočanstva, u njoj ćete naći jako puno susreta ljudi koji su izbliza bili barbaljubi, koji su iz prve ruke i ono što se kaže s iskustvom vlastite kože o njemu govorili, o njemu pisali. Veliki je posao napravljen u ovih godinu i pol dana koliko je gospođa Ganza na knjizi radila. Sve to sublimirano, kažem, na jedan vrlo, vrlo lijep način i preporučam svakako da se to uzme. Ako Split nije evropska prijestolnica kulture, ono sve što je napravio Barbaljubo Stipišić, to je dokaz zapravo da je Dalmacija europska regija kulture. On je bio svjestan da kad se Dalmacija izlije, kad se Dalmacija prospe, da tako nastaje Mediteran. Sav onaj kolektivna memorija, sve ono pamćenje Mediterana koje postoji u našim navikama, tradiciji, baštini, ja sam uvjeren da je Dalmacija jedan zipirani zapravo oblik, a ono što nam je Barbaljubo ponudio u svojim radovima, to je svakako jedna partitura tog čitanja, jedna partitura tog viđenja kako je on to sve skupa gledao. I ja sam neslučajno napisao da je Barbaljubo Stipišić zapravo čuvar grala kolektivne memorije Dalmacije. Dakle, jer on je Dalmatinac, ovamo imamo Ljubo Stipišića Delmatu, između ta dva velika imena ja mislim da je smještena ta barka naše kolektivne memorije i ja mislim da se upravo u Barbaljubi na jedan najljepši mogući način ekranizira ono što Dalmacija jest i što Dalmaciju čini onakvom da je svi mi skupa ovoliko volim. Čakavština je bila jedna od naših tema i kako je autorica Ganza uzela fragment njegove pisme testamentu da bi se dao naslov ovoj knjizi Nima vaki testamenta, ima, vidimo da ima, Nima vaki testamenta, ja ću za kraj pročitati dvi kitice iz te njegove čakavske memorabilije. Nisam rojen da bi umra u posteji rekamano, pun odličja, falši, lenta, vaki znade, umricam cat, nima vaki testamenta. Ma priven gnjevam, partim, dolim, takva mi je sudba kjuti, spustite me kakvi je sam, vaki umre, vaki umre, ne reć rič, ne reć boli, vaki umre u postoju. Zaplješćite Barbaljubo. No dopustite mi da u ulozi glavnog i odgovornog urednika i upravitelja zaklade Delmata prvo pozdravim obitelj Stipišić. Ovo je večeras njihov laudacijo. Dobrodošli cijela obitelj ovako na životu. Nakon smrti svestranog i jedinstvenog splitskog hrvatskog umjetnika Ljube Stipišića Delmate, u Zadru se osnova zaklada Delmata koja već 8 godinu istražuje, proučava, prikuplja, njeguje, digitalizira i čuva njegov opus. A svojevrsna kruna do sadašnjeg raznovrsnog djelovanja je objava upravo ove Delmatine biografije, podnevlja, zapisana stihovima, ričima, notama i bojama. Zaklada Delmata i rodna Dalmacija monografijom Nima vaki testamenta želi se zahvaliti, pokloniti i donekle odužiti Delmati čuvaru zaštitniku dalmatinskog entiteta i hrvatskog identiteta. Spasa koji su u samom početku dali financijsku potporu ovom izdanju.
Ah, smo kod toga, oni su bacili grupu, a poslije se stvorila lavina. Prethodni koji sam spomenuo, on su bacili jednu grudicu od koje se stvorila lavina. Posle su se financijski u potporu uključili mnogi drugi. Srdačno pozdravljam sve okupljene, dragu obitelj, predstavnike naših institucija, kulture i vlasti i naravno naše sve sugrađane i prijatelje Ljube Stipišića. Vječno će živjeti u spomenu slavnom. Na pozornici života smjenjuju se izvođači životne predstave i nestajući ostvaruju povijest. U pamćenju ostaju ljudi i njihova pregnuća koji su dograđivali svijet ostvarujući ideale čovjekoljublja, dobrote, ljepote i sklada.